Znaš li da manjak unutarnje rotacije kukova može biti razlog zbog kojeg te bole leđa? Ako puno sjediš, dugo stojiš u iskrivljenim pozicijama ili često izvodiš vježbe koje tvoje tijelo guraju u ekstenziju, postoji dobra šansa da tvoji kukovi ne rade svoj posao kako treba. I danas ti želim pokazati jednostavan test i 3 konkretne vježbe koje mogu pomoći tvojim kukovima, ali i rasteretiti tvoja leđa. Pozdrav svima, ja sam Srđan Moravček, vlasnik sam Efikor centra i sportski sam terapeut sa preko 10 godina iskustva rada u pomaganju ljudima da se kreću i da se osjećaju bolje. Kada kuk ne može rotirati dovoljno iznutra, tvoje tijelo počinje kompenzirati sa donjim leđima. Dugoročno to stvara previše sile tamo gdje najmanje želimo, u lumbalni dio kralježnice. Unutarnji rotatori kukova pomažu u amortizaciji sile i kontroli pokreta. Ako su oni slabi, kuk postaje nestabilan, a stres ide, znamo već gdje, u donja leđa. Zato je vrlo važno da testiramo, a ne da pogađamo. Prvo ćemo procijeniti gdje smo sa ovim jednostavnim testom. Sjest ćemo u poziciju 90-90 gdje su nam prednja noga i stražnja noga pod pravim kutem, zato se zove 90-90. I sad odmah pitanje, da li u ovoj poziciji možemo biti ravni? Da li ovdje osjećamo nekakvu vrstu nelagode u stražnjoj nozi? Ili da li možemo zarotirati tijelo ravno preko ove noge, tako da nam pupak se zarotira što više možemo prema ovom koljenu? Ukoliko ne možemo to napraviti, ukoliko osjećamo nekakvu vrstu boli, to znači da vrlo vjerojatno imamo manjak mobilnosti u tom kuku. A sad ćemo testirati razliku između aktivne i pasivne rotacije. Prvo ćemo uhvatiti se za stražnju nogu, za petu i podignuti je što više možemo u zrak, tako da nam koljeno cijelo vrijeme bude u kontaktu sa podlogom. I odavdje vidjeti da li ovdje možemo ući dovoljno u rotaciju. Znači noga bi nam trebala biti na nekakvih 60 do 70 stupnjeva. I zatim ćemo isti taj pokret pokušati napraviti, ali bez pomoći ruke. Dakle, u ovom trenutku pustit ćemo petu, pokušati zadržati poziciju visoko gore i kontrolirano je spustiti. Ukoliko nemamo mogućnost da zadržimo nogu u ovoj visokoj poziciji i noga pljusne dolje i nemamo nikakvu kontrolu, znači da vrlo vjerojatno imamo problema sa unutarnjim rotatorima kukova. Ako je razlika velika između aktivnog i pasivnog pokreta, to znači da nemamo kontrolu, a to otvara vrata mogućim kompenzacijama i bolovima. Lezi na leđa, odmakni petu što dalje možeš od sebe i noga neka bude u poziciji pravog kuta. I odavdje zarotiraj koljeno prema unutra, a suprotnom nogom pogurni to isto koljeno. Dakle, ja sad pritišćem koljenom prema dolje i osjećam istezanje u ovom prednjem dijelu. Prilikom ovoga pazi da ne osjećaš nikakvu bol. Dakle, možeš smanjiti malo opseg pokreta. I druga stvar, pripazi da ne rotiraš tijelo prema suprotnoj strani, nego pokušaj kukovima ostati što više možeš prema stropu. Dakle, samo rotacija u nozi se dešava. I ovdje ostani minutu do minutu i pol vremena. Nakon toga vratit ćemo se u poziciju 90-90 i fokusirati se na ovu stražnju nogu. Okrenut ćemo tijelo ravno preko prednje noge, tako da pupak gleda preko koljena. I iz ove pozicije pritisnuti koljenom od pod i podignuti petu što više možemo u zrak. Zadržat ćemo 1 sekundu i vratiti stopalo dolje. Cilj je osjetiti ovaj bočni dio gluteusa da se aktivira, to je bočni dio kukova, da se aktivira i pazit ćemo da prilikom izvođenja pokreta ne rotiramo tijelo na stranu i ne krivimo se u donjem dijelu leđa. 10 ponavljanja bit će sasvim dovoljno da osjetimo taj dio kukova. I za kraj ćemo napraviti bočni plank. Savit ćemo koljena i namjestiti lakat i koljeno da su u istoj razini. I iz ove pozicije stavit ću gornju nogu na pod i podignuti se skroz gore u jednu ravnu liniju. Što manje tereta ću staviti na ovu nogu i više ću staviti pritiska na donje koljeno. Odavdje mi je cilj osjetiti bočni dio trbuha i gluteus ovdje da se aktivira. I zadržat ću ovu poziciju 60 do 90 sekundi. Znači maksimalan pritisak koljena ide od pod, maksimalan pritisak podlaktice ide od pod i podižem kuk što više mogu podignuti u zrak u jednoj ravnoj liniji. Ovo povezuje apsolutno sve.
stabilnost kukova, stabilnost trupa i kontrola pokreta. Ako si osjetio nekakvu razliku u testu i ako nemaš dovoljno rotacije u kukovima, tvoja leđa sigurno to osjećaju. Radi ove vježbe redovito, ne treba ti više od nekoliko minuta dnevno da počneš graditi svoje tijelo i dobivati nazad funkciju kukova. A ako želiš više ovakvih vježbi ili konkretne savjete, možeš me zapratiti na mom YouTube kanalu. Tvoje tijelo možda ti neće biti odmah zahvalno, ali kroz neko vrijeme sigurno hoće. Budi ustrajan, budi pametan i vidimo se u sljedećem videu.